Bitka za kvalitetu života i odgovornost čovjeka za okoliš jedni su od najvećih izazova bioetike danas. Za duhovne izazove Nikolina Dragošević. I ove godine u sklopu 8. lošinjskih dana bioetike okupila se međunarodna znanstvena i kulturna elita. 70 znanstvenika iz 14 zemalja sudjelovala je na simpoziju Integrativna bioetika i nova epoha. Kroz integrativnu bioetiku se je rehabilitirao izvorni motiv nastanka bioetike, dakle kao jedan cjeloviti odgovor na znanstveno-tehničku civilizaciju koji može biti poantiran i na medicinske teme, ali i okolišne teme, teme odnosa znanosti, etike i slično. Tako je koncepcija integrativne bioetike na ovogodišnjem simpoziju omogućila svestranu raspravu o najširem spektru bioetičkih problema od medicinske skrbi i biomedicinskih istraživanja do sudbinskih pitanja suvremene civilizacije. Također se raspravljalo o karakteru i dotrajalosti znanstveno-tehničke epohe i odnosu moderne znanosti i bioetike. U biti danas se nalazimo u vremenu prijeloma epoha. S jedne strane imamo Baconovu paradigmu znanja je moć, a s druge strane se nameće paradigma koja se raspravlja upravo u okviru lošinjskih dana bioetike, a to je paradigma znanja je odgovornost. Ukoliko se nastavi paradigma znanja je moć i dođe do pretpostavke tehničkog dovršenja, odnosno sve mogućnosti koje se mogu iskoristiti pomoću tehnike, dolazi do, možemo reći, sjedinjavanja čovjeka i stroja, tako da prelazimo u nekakvu transhumanističku epohu. No, ukoliko se znanje shvati kao odgovornost, a ne kao moć, što je pretpostavka lošinjskih dana bioetike, također prelazimo u novu epohu, no ovoga puta riječ je o bioetičkoj epohi. Bioetika nam je potrebna upravo zbog znanosti. Ona poglavito proizlazi iz problema koje sa sobom donosi razvoj znanosti. Znanost je dakako istodobno i veliki izvor od kojega očekujemo znanje koje će nam pomoći riješiti bioetičke probleme. Tako je znanost s jedne strane uzročnik problema, dok je s druge strane važan put do njihova rješenja. Bioetika promišlja i o čovjeku te njegovu odnosu s prirodom, ali i s Bogom. Što je bioetika? Kako bismo je mogli jednostavnije razumjeti? Ona je oblik života. Život je lijep, važan i vrijedan poštovanja. Moramo na najbolji način pokušati iskoristiti sve što ovdje imamo dok još živimo. Riječ je o procesu donošenja odluka, kako na najbolji način iskoristiti sve što imamo. Također, to je proces humanizacije i harmonizacije, ne samo u odnosu između mene i mojih prijatelja, te moga liječnika, nego i u odnosu prema svemu. Dakle, u odnosu mene sa samim sobom, ostalim ljudima, prirodom i Bogom. Tradicionalno održala se i studentska radionica te okrugli stol s temom Hrvatska i GMO 10 godina poslije. Također u sklopu Lošinjskih dana bioetike predstavila su se recentna bioetička izdanja. Vjerujemo da će neki od brojnih naslova biti teme na idućim bioetičkim promišljanjima.